14. kolo treće nogometne lige Zapad donijelo nam je 3 pobjede domaćina te 3 pobjede gostiju uz ukupno 14 postignutih golova. Uz izuzetak brodograditelja iz Pule, ostali istarski predstavnici nisu bili toliko uspješni. U Crikvenici je gostovala momčad Buja, koja je upisala poraz od 3:1 protiv predzadnje momčadi prvenstva. Labinski rudari na Zelenicama nisu mogli protiv momčadi iz Kreljina, koja je dopijetom Biškupovića upisala 3 boda. Pomorac iz Kostrene uzvratio je pazinskoj momčadi za poraz u prvom kolu prvenstva, ovog puta Koban je bio Mendrila koji je zabio 2 gola, dok je poraz ublažio donedavno napadač županijskog prvoligaša iz Fontane, Michael Prenc. Ove sezone Uljanik je odlučio napasti sami vrh tablice, a nakon vikenda na dobrom je putu da u tom naumu i uspije. Pao je lider prvenstva, a pogodak odluke zabio Jokić na početku drugog poluvremena. Ni u drugom susretu zaredom ovog proljeća na svojoj bijeci Medulinci nisu uspjeli stići do pobjede, ovog puta Koban je bio zgoditak Buljata za 0:1 u korist Vinodola. Od ostalih susreta spomenimo i da je Cres u Senju pretrpio poraz protiv Nehaja, završilo je 3:0. Krk i Vinodol nalaze se na vrhu tablice s 30, odnosno 26 bodova. Vinodola u stopu prati klub iz Hrenjina s jednim bodom manje, dok je pulski predstavnik ovog vikenda došao do 6. pobjede i tako zacementirao 4. poziciju. Brodograditelje odmah slijede Labinski rudari s 18 bodova, baš koliko ima i Pomorac iz Kostrene. Kraljevica i Buje skupili su 17 bodova, jedan više od 9. plasirane momčadi iz Senja. Pazinka dijeli 14 bodova sa Cresom, dok su posljednje dvije ekipe Crikvenica i Medulin. Na prvom su se mjestu našla dva igrača iz Primorsko-goranske županije, to su Mendrila iz Pomorca te Tomac iz Nehaja, a svaki je zabio 10 golova. Jedan zgoditak manje na kontu ima Jelić iz Krka, dok se na trećem mjestu našao istarski predstavnik Robert Jaković iz Uljanika, koji je protivničke mreže tresao 8 puta. Ulazimo već u 15. kolo prvenstva koje će se odigrati ovog vikenda. Derbi Začilja igraju u Medulinu, istoimeni klub i pretposljednja momčad iz Crikvenice. Brodograditelji će nakon pobjede protiv lidera iz Krka ovog puta imati još jedan težak zadatak, ovog puta protiv drugoplasirane momčadi prvenstva. Pazinka je slobodna ovog vikenda, no zato nije rudar koji putuje u Kostrenu na noge Pomorcu. Istarske predstavnike zaključujemo najavom teškog gostovanja Buježa u Cresu protiv istoimenog domaćina. Spomenimo još i da će prvoplasirana momčad igrati protiv Kraljevice, te da senjski Nehaj gostuje u Hreljinu protiv momčadi Naprijed. Nakon odlične polusezone na Zelenice se vratio trećeligaški nogomet, a mnogobrojni gledatelji s oduševljenjem su dočekali nastup svojih ljubimaca. Ipak, nešto se pitalo i Naprijed, koji je u posljednje 4 utakmice do ove upisao 3 pobjede i jedan neriješeni rezultat. Na samom startu prijete igrači Roberta Paliske, Stepčić ubacuje, a Anton Bilić nakon odbijanca šalje loptu uz vratnicu Igora Hermana. Prvu priliku gostiju gledamo u 22. minuti, na ubačaju Peterac rudara kasni bijeli napadač. Zeleno-crni pokušali su do gola u 35. minuti preko Stepčića koji tuče ravno u Hermanove ruke. Gosti do vodstva dolaze u 37. minuti nakon što je glavni sudac utakmice pokazao na bijelu točku. Obrana rudara ruši napadača, a takvu priliku najbolje koristi Biškupović. Rudari se nisu predavali i do poluvremena su vezali dvije prilike. Prvo u 44. preko Golje koji gađa visoko preko gola, a potom i preko Stepčića s 20 metara, rezultat je sličan. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju gosti. Na samom startu proboj po boku rezultira snažnim ubacivanjem, dojam je da je ovakva lopta iznenadila svih u petercu rudara. Nedugo zatim ponovno ubacivanje u 16-terac domaćina, ovog puta s desne strane terena, odlično primanje, no slaba realizacija gostiju. U 62. neobična situacija. Herman izvodi loptu, Pleše griješi u primanju i gubi loptu, a potom odmah radi grubi prekršaj u obećavajući prilici za postiganje pogotka, zbog čega zarađuje žuti karton. Samo par minuta kasnije, domaćini kreiraju dobru priliku kada Juričić probija sam kroz sredinu i puca, ali nije to ozbiljno ugrozilo gol gostiju.
Kako to i biva u nogometu, kada se promaši pregrš prilika, na drugoj strani sjevne kontra, koju ponovno hladnokorno realizira Biškupović za svoj drugi gol na utakmici konačnih Rudar 0, Napred 2. Do kraja utakmice upisali smo po jednu šansu na svakoj strani. Prvo u 85. minuti Blažina brani Biškupovićev udarac, a potom na drugoj strani isto čini Herman nakon šuta Juričića. Rudari su tako ovom utakmicom pali na peto mjesto tablice i stigli do drugog domaćeg poraza. U idućem će kolu zeleno-crni na teško gostovanje protiv Pomorca, kojem bježe dva prvenstvena boda. Naprijed je pak upisao 13. prvenstvenu pobjedu i sada zaostaje za vodećim Krkom 4 boda. Priliku za nastavak lova na lidera prvenstva Naprijed će imati već ovog vikenda na svom terenu protiv Nehaja i Senja. Pazinka je u 14. kolu treće nogometne lige Zapad na svom gradskom stadionu dočekala Pomorac iz Kostrene. Domaćin, nažalost, ove sezone ne pruža očekivane partije, pa je ova utakmica bila prilika izaći iz negativnog niza. No, nije dobro počelo za igrače u plavim dresovima. Okomiti prodor po sredini terena najbolje koristi Mendrila i u 8. minuti zabija za 1-0. Slična akcija uslijedila je i na suprotnoj strani, no spreman je na takav udarac bio Nicoletti na vratima Pomorca. Drugo poluvrijeme, preslika je otvaranje utakmice, griješi obrana Pazinke, sam pred gol izbija Mendrila koji ne propušta lijevom nogom zabiti u prvi kut za njegov drugi pogodak na utakmici. Šansu iz slobodnog udarca pišemo Pazinki preko Tankovića u 77. minuti, ponovno je spreman Nicoletti. Džoker s klupe od ove polusezone pojačanje iz Fontane Michael Prenz smanjuje na 2-1 prekrasnim udarcem s 25 metara nakon što je u igru ušao u 60. minuti. Mogla je Pazinka do kraja susreta izjednačiti rezultat preko Babića u 84. minuti iz kornera, no lopta prolazi preko prečke. Pazinska obrana zaradila je u sudačkoj nadoknadi i crveni karton, na ranije tuširanje poslan je Doni Tanković. Bio je ovo drugi poraz domaćina zaredom, a budući da je Pazinka u idućem kolu slobodna, bit će to prilika za konsolidaciju u njihovim redovima. Pomorac je ovom pobjedom došao do 6. pozicije na tablici, a već ovog vikenda u goste im dolazi još jedan istarski predstavnik, Labinski Rudar. Uljanik je ove sezone odigrao nekoliko sjajnih utakmica za pamćenje, prvenstveno vodeći računa da favoritima pomrsti račune. Tako je bilo i ovog vikenda stadionu na Verudi, a gostovao je lider prvenstva. Pred 300 gledatelja u 5. minuti domaćin kreira dvije vezane situacije preko Jokića koji puca iz daljine, a potom i nakon obrane Vargića svoju sreću okušao Cingi. Odmah na drugoj strani gosti odlično proigravaju Klenovšeka koji se glavom oslobađa svog čuvara i prebacuje golmana, no koncentrirani Ramadani čisti izgledan zgoditak. Vargić je u 20. minuti kreirao priliku igračima u plavom dresu nakon greške prilikom dodavanja. Na sreću gostiju, Jokić ne uspjeva doći do lopte, ostaje 0-0. Minutu kasnije, sporna situacija na polovici Uljanika. Aščić uzima loptu Ramadaniju, domaći traže prekršaj, igra se nastavlja, a u nastavku akcije crvena desetka gađa pokraj gola plavih. Potom slijedi period mirne igre da bi Uljanik u 31. minuti imao odličnu priliku. Gobo krade loptu, pod prekršajem uspjeva dodati do Rakovića, no Vargić pokazuje zašto je s pravom branio za reprezentaciju. Još jedna sporna situacija u 41. minuti, kombinacija uz out liniju završila je udaranjem laktom Jokića u glavu, no glavni sudac utakmice ne opominje Zeca. U nastavku utakmice Uljanik je ubacio brzinu više, pa tako plava desetka, odlično puca s ruba kaznenog prostora, spreman je i na to bio Vargić. No, njegov kolega podigao je u 50. minuti ljestvicu obrana na višu razinu nakon dva udarca iz blizine. Niti Smojvir, niti Jelić nisu uspjeli matirati vratara Uljanika. I onda, prijelomni trenutak u 55. minuti utakmice. Raković prolazi po boku, pada na rubu 16-terca, domaćini traže 11-terac, a glavni sudac Kukuljan pokazuje na slobodan udarac. U takvoj situaciji najbolji se nakon kratkog ruleta snalazi Jokić i zabija za 1-0. Do kraja utakmice upisali smo i pokušaj nekadašnjeg igrača Istre 1961 i Hajduka.
Popularni Žo imao je prazan gol na Pladnju, no nedostajalo je ipak malo koncentracije. Porazom Rudara Uljanik je skočio na četvrtu poziciju i sada zaostaje za treće plasiranim Naprijed samo 5 bodova. 15. kolo Brodograditelje vodi na još jedan težak zadatak, čeka ih dvoboj protiv drugoplasiranog Vinodola. S druge strane, Krk je porazom izgubio prednost pred svojim pratiteljima, a priliku za iskupljenje imat će već ovog vikenda na svom terenu protiv Kraljevice. Medulinu je u ovom kolu u goste stigla druga momčad prvenstva, nogometni klub Vinodol. Predstavnik s juga Istre, koji se od ove sezone natječe u trećoj nogometnoj ligi Zapad, upisao je do ove utakmice 3 poraza u nizu, dok Naprijed bilježi sjajne igre i u stopu prati vodeći Krk. Utakmica nije bila jedna od onih ljepotica kola, prvenstveno zbog oprezne taktike obje momčadi. Ipak, i u takvoj situaciji, veliku priliku imao je domaćin na samom startu dvoboja kada rukom u kaznenom prostoru igra Filipović. Hasanbegović nije uspio matirati Baričevića na vratima Vinodola, kojem upisujemo veliku obranu iz penala te potom ponovno udarca na njegov gol. Velika šansa za goste uslijedila je u 34. minuti, lopta preskače obranu Medulina i dolazi do Macarolija koji istu šalje u samu vratnicu. U drugo poluvremenu gol odluke pada u 55. minuti. Nakon lijepog dubinskog proigravanja Buljat lobom vara Tončinića za jedini pogodak na utakmici. Medulinci su krenuli po gol, a najbliže zgoditku bili su u 62. minuti preko Mardešića nakon ubacivanja iz skraćenog kornera. Ovim su porazom, uz pobjedu Crikvenice, Medulinci pali na posljednju poziciju na tablici te sada imaju 9 bodova. Upravo u idućem kolu gostuju kod Crikvenice u derbiju Začilja, dok će Vinodol igrati protiv Uljanika u derbiju kola. Nastavak proljetnog dijela prvenstva četvrte lige skupine Rijeka otvoren je istarskim derbijem na Olivi, gdje je domaćin Mladosti iz Fažane minimalno izgubio od Rovinja. Kanarinci su pobjedili golom Aqua Vitae 7 minuta nakon što je ušao u igru. Momčad Stivolija na otvaranju proljeća učinila je ono što su svi od nje i očekivali. Stigla je do novog uspjeha i tako nastavila svoju bitku za sami vrh prvenstvene tablice. Ovog puta pao je Borac rezultatom 2:1. Još jedan istarski predstavnik iz Banjola također je stigao do pobjede, u gostima su svladali Dragu na krilima Filipovića i Lukezija. Od ostalih utakmica, riječki derbi između Lokomotive i Zameta otišao je na stranu gostiju rezultatom 2:1, dok je otočki derbi između Novalja i Omišlja završio minimalnom pobjedom Omišlja. Zaključno, jedini neodlučan rezultat završio je na utakmici Klan i Otočca, a svaka momčad zabila je po jedan pogodak. Dodajmo još i da je utakmica Gospića i Halubijana odgođena. Na vrhu tablice ponovno se našao Rovinj s 32 boda, jednim više od Halubijana koji ima jednu utakmicu manje, te od Omišlja na trećem mjestu. Navedenu trojku u stopu prati momčad s pulskog Tivolija koja na kontu ima 26 bodova. Sredinu tablice drže momčadi iz Otočca s 21 bodom, odnosno Mladosti Svažane s 20 bodova. Od 7. do 10. mjesta razlika je samo 3 boda, u tom rangu smjestili su se Lokomotiva, Borac, Klana i Novalja. Zamet je na 11. poziciji s 14 bodova, dok su posljednje tri momčadi Draga, Banjola i Gospić. Na vrhu liste strjelaca istaknuo se Anta Nasković iz Velog Vrha s 12 golova, a slijedi ga Pičuljan iz Lokomotive s jednim golom manje. Na trećem mjestu skupina od 3 igrača po 8 golova, Eldić iz Otočca, Kvapan iz Halubijana i Sedlić iz Borca. U idućem 15. kolu četvrte lige skupine Rijeka, istarski predstavnici imat će zahtjevne zadatke. Mladost iz Fažane putuje kod Drage, dok će Banjole nove bodove tražiti protiv Klane na svom terenu. Nakon vrijedna 3 boda osvojena prošlog vikenda, Veli Vrh će ovog puta otići u goste kod novopečenog četvrligaša Zameta. Derbi kola definitivno pripada Halubijanu i rovinskim Kanarincima, bit će to borba prvo i drugo plasirane momčadi prvenstva. Od ostalih dvoboja, Otočac će na svom terenu dočekati Novalju, a u Omišlju kod istoimenog kluba gostuje Lokomotiva. Kolo zatvaraju u Bakru domaći Borac i gosti iz Gospića. Nastavak sezone u najvišem rangu županijskog nogometa ovog je vikenda bio osobito zanimljiv. Vidjeli smo 3 pobjede gostiju te 3 pobjede domaćina, a zabijeno je ukupno 19 pogodaka.
Savičentini su na svom terenu u tvrdoj i atraktivnoj igri minimalno slavili protiv Vineške Iskre s 1-0, pogodak odluke dijelo je Matije Mišana. Umag je upisao drugu pobjedu u nizu te pogodcima trojca sa slovom B, Babić, Brombara i Bolčević upisao vrijednu pobjedu. Momčad Damira Vukadina je na gostovanju sladala Istru iz Pule s 1-3 u utakmici koja je završila s 2 crvena kartona. No, puno je važnije spomenuti da su u prvih 11 Vrsara nastupila 3 brata, Lovro, Filip i Davide de Kleva, što nije česti slučaj u nogometnim prvenstvima. Derbi začelja pripao je na Pineti domaćoj momčadi koja je Rabac ispratila s 3 gola u mreži. Na Konfinu je pak prevlagalo iskustvo i kvaliteta Žminja koji je na pogon Marka Lepinjice zabio od mladosti 2 zgoditka. Najviše pogodaka palo je u Grabri gdje momčad Denisa Išića nije uspjela uzeti bodove lideru prvenstva iz Funtane. Funtana je u nastavak prvenstva ušla pobjedom i tako stigla do 29. prvenstvenog boda. Isto toliko imaju i drugo plasirani Umag te treće plasirana momčad Vrsara. Na četvrtom se mjestu našao Žminj sa samo bodom za ostatka za vodećom trojkom. Ne smijemo propustiti spomenuti i sjajnu momčad Ližnjana koja ima 3 boda manje od prve ekipe prvenstva i zasigurno je u igri za naslov prvaka. Smoljanci Sloboda došli su na 24 boda što im je osiguralo 6. poziciju na tablici. Donju skupinu klubova sa 17, odnosno 16 bodova čine Iskra na 7, Potpića na 8, te Istra iz Pule na 9. mjestu. Mladosti na 10. poziciji, dok su posljednje 3 ekipe Višnjan, Rabac i Muntić. Žulić i Žminja je i nakon ovog kola na samom vrhu liste strijelaca, no u stopu ga prate 2 igrača iz Umaga, to su Brombara i Jašarević, svaki sa po 13 pogodaka. Zanimljivo, taj je dvojac do sada zabio 80% Umagovih pogodaka. Treće mjesto na listi strijelaca pripada Paviću iz Ližnjana, Prencu iz Funtane koji je od ove polusezone igrač Pazinke te Uroševiću iz Ližnjana. U idućem 15. kolu prve županijske nogometne lige očekujemo puno zanimljivih dvoboja uz pregršt akcija i golova. Prvi će na teren istrčati u Funtani istoimena momčad i mladost iz Rovinjskog Sela. Domaćin je favorit, no nešto se pita i momčad Saše Lukmana. U Žminj dolaze Višnjanci, a tko će uzeti 3 boda vidjet ćemo ove subote od 15 sati. Još jedna sjajna utakmica očekuje nas u Rabcu gdje gostuje Istra iz Pule. Obje momčadi upisale su u prošlom kolu poraz, pa je ovo prilika za izaći iz rezultatske krize. Derbi kola očekuje nas u Vrsaru, dolazi Umag, kako drugačije najaviti utakmicu osim reći da se na ovakvim dvobojima lomi utrka za naslov prvaka. Zadnje 2 utakmice igraju se na terenu Potpična, odnosno Iskre. Obje momčadi vezale su 2 poraza u nizu pa će protiv Smoljanci Sloboda, odnosno Ližnjana, pokušati dohvatiti vrijedne bodove. Na Pinetu je za vikend stigao Rabac, momčad koja je do ove utakmice skupila samo 1 bod u posljednja 3 ogleda. Domaćin je također bio u lošem nizu, pa je ovo bila prilika za obje momčadi da izađu iz crnog niza. Višnjanci su od samog početka krenuli po 3 boda, pa već u drugoj minuti kreiraju priliku preko kapetana Bratovića s ruba 16 terca. Nije dugo trebalo čekati da se mreža Rabca zatrese. Tehnički savršenu loptu upućuje Kotarac prema banku, a ovaj hladnokrvno zabija u prvi kut gol za 1-0. Mogao je isti igrač i 8 minuta kasnije povećati vodstvo u prilici 1-1 koju je ponovno dubinsku loptom kreirao Kotarac, ali se ovog puta u nastavku akcije ispriječila vratnica. Prvi udarac Rabca bilježimo u 35. minuti iz slobodnog udarca, pokušao je Stepčić, slaba reakcija Labinjana, ali zeleno-crni čiste loptu u korner. Domaćini 5 minuta kasnije sjajno kreiraju kontru, a ponajbolji igrač susreta, Luka Kotarac, zabija svoj prvi prvenstveni pogodak u malu mrežicu. Vlačićev igrač za slobodne udarce, Antonio Stepčić, dobio je drugu priliku na samom kraju poluvremena, no niti ovog puta lopta ne pronalazi put do mreže Višnjana. U drugom poluvremenu prvi prijeti Rabac preko Lazarića, odlično primanje i udarac, spreman je Labinjan. Treći slobodni udarac, treća prilika za Stepčića. Nakon jedne prilike na desnoj i lijevoj strani terena pokušao je Stepčić snažnim udarcem i sa sredine terena, no lopta prolazi tik uz vratnicu. Konačnih Višnjan 3, Rabac 0,
Posavlja u 63. minuti Ivan Perić nakon samo 6 minuta provedenih na terenu. Potpuno sam, na 7 metara od gola, Perić hladnokrvno matira Katičića za veliko slavlje. Bila je ovo tek druga pobjeda domaćina u 14 prvenstvenih kola, a Rabac je s druge strane upisao okruglu 10. izgubljenu utakmicu. U idućem kolu Višnjance čeka 4. momčad prvenstva u Žminju, dok će Rabac novu priliku za popravljanje bodovnog ranga imati protiv Istre iz Pule. 14. kolo najvišeg ranga županijskog prvenstva spojilo je dvije odlične momčadi, s jedne strane Smoljanci Sloboda, a s druge strane goste nogometni klub Iskru. Ovaj dvoboj bio je otvaranje proljetnog dijela prvenstva i prilika za oba kluba da polusezonu otvore na najbolji mogući način. Prilike su se izmjenjivale jedna za drugom, a prvi su u 13. minuti zaprijetili domaćini preko krajcera. Uskoro uzvraća i Iskra, snažno je tukao Čudić, no udarac ne pronalazi put do okvira gola. Ponajbolji domaći igrač, Mauro Mišan, svoju je sreću okušao samo 3 minute kasnije kada snažno tuče, ali ništa od gola. Najbliže golu gosti su bili pred kraj poluvremena kada je Alić pokušao iznenaditi Tomišića na vratima domaćina, no niti ovog puta lopta ne ide prema okviru gola. Drugo poluvrijeme otvoreno je na jednaki način kao i prvo. Na samom početku ponovno prijeti krajcar, no i dalje nema gola. Slijedio je period usporene igre da bi onda domaćini došli do vodstva u 56. minuti kada efektno i spretno Mišan, ali ne Mauro, nego ovog puta Matija, zabija gol. Do kraja utakmice upisali smo po jednu priliku na svakoj strani. Prvo je Mauro Mišan gađao iz slobodnog udarca u 84. minuti, da bi potom u samoj sudačkoj nadoknadi pokušao Lazarić, no nije to bila lopta koja bi ozbiljno ugrozila Tomišića na vratima domaćina. Bila je to prva pobjeda Smoljanci Sloboda nakon dva poraza u nizu, što ih je pozicioniralo na 6. mjesto tablice. U idućem kolu ova sjajna momčad iz Savičente odlazi u Potpičan. S druge strane, Iskri je ovo bio drugi poraz u zadnje dvije utakmice, a crni niz pokušat će prekinuti u idućem kolu protiv Ližnjana na svom terenu. Na Fortinu je gostovao Vrsar, momčad koja za poraz ne zna još od listopada prošle godine. S druge strane, Istra iz Pule u posljednje 4 utakmice do ove upisala tek jednu pobjedu. Međutim, utakmicu je osim 4 gola obilježila i gruba igra s obje strane. Prvu šansu na utakmici kreiraju gosti u 15. minuti preko Naumova nakon ubacivanja sa strane, no Čajo pokazuje zašto je jedan od najtalentiranijih vratara u ligi. Da je tome doista tako, vidimo i u 24. minuti kada Čajo ponovno upisuje obranu nakon udarca Pavičića. Međutim, Pavičić ne griješi 5 minuta kasnije kada zabija svoj prvi gol na utakmici nakon greške obrane žuto-zelenih. U drugom poluvremenu, Istra nakon nekoliko prilika ipak uspijeva izjednačiti u 59. minuti preko Bana koji pogađa malu mrežicu gola. Samo 2 minute kasnije, Vrsar vraća prednost preko Pavičića za njegov drugi gol na utakmici. Ponovno je za domaćina bilo kobno ubacivanje sa strane. Glavni sudac, Mujić Jasenko, imao je pune ruke posla pa je tako u 66. minuti podijelio 2 isključenja. Pocrvenili su Imširević iz Vrsara te Rakazović iz Istre. Na županijskim terenima svašta vidimo, ali dugo nismo primijetili da susret prekine najbolji čovjekov prijatelj. Biće da se i on odlučio igrati s loptom. Kratko je to trajalo, a kada smo se vratili došli smo i do konačnih Istra iz Pule 1, Vrsar 3, precizan je u 76. minuti bio Šverko eurogolom kojeg treba vidjeti ponovno. Domaćin je ovim porazom ostao na 16 prvenstvenih bodova te drži 9. mjesto, a Vrsar je pobjedom nastavio lov na sami vrh tablice. U idućem kolu Istra gostuje u Rapcu, dok će Vrsar u derbiju kola dočekati drugoplasirani Umag. Lider prvenstva je u 14. kolu gostovao kod Montića. Denis Išić na klupi domaćina pripremio je odličnu igru svoje momčadi, no za vikend jednostavno nije išlo protiv kolege s druge strane Vjekoslava Dorčića. Ponajbolji igrač Fontane ove sezone, Emanuel Šegon, dolazi na samom početku do prve šanse na utakmici izranim udarcem iz slobodnjaka s 40 metara. No, kada ne može Šegon, može Terlović za 0-1 u 13. minuti fantastičnim udarcem iz daljine. Kakav glup gol, ej, Bože.
Prilike se upisuje Sardelin 6 minuta kasnije, ali promašuje loptu u petercu Muntića. Drugo poluvrijeme, Emanuel Šegon otvara pogotkom u 51. minuti, ništa nije mogao, odlični crljenica na vratima Muntića. Stopostotnu šansu u 54. minuti neobjašnjivo promašuje pojačanje iz porečkog Jadrana Robert Vlizlo. Na scenu potom stupa Gjurkinovski u 66. minuti i povećava i same blizine na 3-0. Ranije spomenuti Vlizlo svu raskoš svog talenta pokazuje u 69. minuti kada u Mesijevom stilu prolazi pokraj dva igrača Muntića i matira Crljenicu. Do kraja susreta Išić sve karte baca u napad te preko Jusića koji je ušao na poluvremenu smanjuje na 4-1. Nedugo zatim novi gol za domaćina zabija i Pavić, no on zbog tehničkih problema nije snimljen. Muntić ovim porazom ostaje dalje na zadnjem mjestu tablice s 3 boda dok je Fontana zadržao lidersku poziciju. Ove subote Muntić je slobodan, dok ćete u izravnom prijenosu na ovom YouTube kanalu moći pratiti prijenos Fontane i mladosti iz Rovinjskog sela. Drugi rang županijskog nogometa ovog je vikenda ušao u svoje proljetno izdanje uz tek 1 pobjedu domaćina, 1 remi i 5 pobjeda gostiju. Na igralište u Petroviju stigli su raspoloženi Bumbari i u atraktivnoj utakmici uzeli sva 3 boda uz rezultat 1:3. Na Fabriki su se susreli Vižinada i Marčana te odigrali ravnopravnu utakmicu u kojoj je do troboda došao gost zahvaljujući pogotku Šnura na samom početku susreta. Isti rezultat bio je i u Buzetu, lider prvenstva slavio je s gubitkom Barlijana na samom početku drugog poluvremena. Najviše pogodaka palo je na derbiju u Taru, gostovao je Štinjan i na hat-trick Vazgeća odnio bodove nazad na Fortin. Na Huzalici domaćin je dočekao razigranu momčad iz Kanfanara koja je došla do pobjede od 1:2 uz 2 promašena kaznena udarca. Igralište Podnosi Sola bilo je poprište zanimljivog susreta, ali ne zbog nogometa već nesportskog ponašanja. Glavni sudac podijelio čak 14 kartona, a obje momčadi svoje su nezadovoljstvo izrazile na društvenim mrežama. Zaključno, Puris je protiv Brtonigle Nova Vas stigao do vrijedne pobjede, 3 boda donio je Ružić 2 minute prije kraja utakmice. Arne Peruški je s 2 pobjede u nizu osigurao 1. poziciju i 37 bodova, 1 više od Štinjana te 2 više od Dajle Marčane. Na 5. mjestu Istra i Stara odličnim igrama došla do 28. boda, dok su Bumbari u 22 boda zadržali 6. poziciju na tablici. 2 boda manje ima Kanfanar na 7. mjestu, odnosno Petrovija s 18 bodova na 8. poziciji. Od 9. do 12. mjesta samo je 3 boda razlike, a tu su se stisnuli Kaštel Labinci, Puris, Brtonigla Nova Vas i Vižinada. Posljednje 2 momčadi su Buzet i Plomin. Sjajne igre Šnuru iz Marčane praktički su osigurale titulu najboljeg strijelca lige. Ukupno zabijenih 29 golova omogućilo je veliki razmak od 2. mjesta na kojem se nalazi Matošević iz Dajle sa 16 pogodaka. 3. mjesto je nakon vikend hat-trika pripalo Vazgeću i Štinjana. Na listi su svoje mjesto našli još po 1 igrač Dajle i Štinjana, to su Krčelica 13 te Šistov sa 12 pogodaka. Stigli smo do 15. kola 2. županijske nogometne lige. Brtonigla Nova Vas će nakon pobjede u prošlom kolu ovog puta na svom terenu dočekati Petroviju, koja za pobjedu ne zna još od 13. studenoga prošle godine. U ovom se kolu također susreću i Puris i Plomin, 2 momčadi koje su u posljednjih 5 utakmica upisale samo 1 bod. Nakon iznenađujućeg boda protiv Plomina, Dajla će ovog puta pobjedu na svom terenu tražiti protiv odlične momčadi Kaštel Robinci. Teško će biti i Kanfanaru, u goste dolazi 5. momčad prvenstva i Stara. Predzadnja ekipa iz Buzeta ovog će vikenda biti protivnik Štinjanu, koji je u posljednjih 5 utakmica upisao isto toliko pobjeda. Lider prvenstva dočekuje Vižinadu, dok se derbi prvenstva igra u Marčani dolazi raspoložena momčad iz Vodnjana.